čak 12 igrača je Kiel imao u svom sastavu na svjetskom prvenstvu. Ruke su u zraku, moralo se završiti i prošao je sada Panić izvana. Marko Panić, Duvnjak, odnosno ispričavam se, ovo je bio u kontri, naravno Pulavivi postiže 10. pogodak, 2 za redom, i sada je uspio Marko Panić, ali pogriješio je tamo Reinkand, a ne Duvnjak, kao što sam rekao, bila je to pogreška.